Kako znate, kako se pratili, mi smo došli ovdje 9. na pripreme Bayerna, pratimo Bayern. Oni su jutri bili slobodni, sad u 5 sati imaju trening, došli smo malo posjetiti i podržati naše momke, naše rukometaše, vidjeli smo se s dečkima i sad idemo opet prema našem poslu. Ja vidio sam srce zagrle sa izbornikom Golušom, baš se nekako osjećate da on je ovako malo nervozan dan prije utakmice, došli ste dati podršku. Pa je, svaka prva utakmica na turniru je neizvjesna, ne znate u kojem se stanju, međutim ja osobno vjerujem u momke, siguran sam da će moje Austrijance sutra pobijediti i jednostavno, evo, dosta je glasno, jednostavno mislim da smo favoriti, da ćemo proći skupno. Hoćete li naći vremena biti na utakmici našoj? Je, sutra ćemo biti na utakmici, Bayern ima sutra 2 treninga ujutro i u 5 sati, tako da možda ćemo koji tren zakasniti, ali bit ćemo sigurno uz naše momke. Jeste li pratili same događanje u reprezentaciji, ipak malo pomlađe na našoj rukometnoj reprezentaciji? Pa je, kako se kaže, svijet na mlađima ostaje, tako i u rukometu, tako u nogometu, tako je svugdje. I vidi se da imamo dovoljno dobrih, kvalitetnih momaka, talentiranih, ne samo u nogometu, nego i u rukometu. I zašto ne ići tim putem? Rekao bi da je uz nogomet, rukomet jedini sport zapravo Hrvatska koji pobuđuje takav interes i takvu atmosferu. Osjećate li vi to isto obilječe? Pa sigurno da je nogomet broj 1, rukomet, košarka, pa i tenis, možda waterpolo malo manje, međutim mi Hrvati, mi smo talentirani narod, oni nam ovdje u Kataru, mi smo pričali s nekoliko njih, zavide da smo tako mali, ali tako uspješni i nastavićemo i dalje biti tako uspješni. I 2-3 kratka nogometna pitanja, pratite li kakva je situacija sa našim reprezentativcima, bila je jedna stanka, neki igraju dobro, drugi su u manjoj krizi, poput recimo Lovrena. Pa dobro, to je u životu tako, nekad si malo gori, nekad malo doli, međutim sve će se to promijeniti. Normalno da pratimo sve ove momke koji sad trenutno igraju, oni ostali imaju svoje pripreme. Međutim, imat ćemo sad u drugom mjesecu opet ozbiljna zbivanja, Liga prvaka, Liga UEFA, to ćemo sigurno popratiti i ispratiti, jer uskoro moramo objaviti popis kandidata za Norvešku. Što ste poručili izborniku Golušu? Hoće utakmice? Pa ne mogu ja njemu ništa, jer ja sam običan navijač što se tiče rukometa, ne bih rekao da baš puno razumijem o tome, ali sam stvarno veliki navijač njih i jednostavno, ko što ne samo ja nego i Robert i Lac, želimo svu sreću ovog svijeta, da što dalje izguraju i da je Bože da nešto uzmemo što se tiče koje medalje. Što bi vi kao izbornik Hrvatske nogometne reprezentacije posudili Slavku Golušu kao izborniku rukometne reprezentacije? I obrnuto. Pa što bi uzeli od njega? Pa što bi? Mislim da smo obojica u istoj situaciji. On je izbornik kao što sam i ja. Nije nam baš najjednostavnije, ali trudimo se, dajemo svoj maksimum. Mislim da smo obojica 100% angažirani i ne znam što bi ja njemu sad mogao dati, a šta bi on meni mogao dati, tako da... Ili što bi uzeli od rukometne reprezentacije, možda rezultate? Pa što se tiče uspjeha, sigurno da su naši rukometaši ekstra igrači i reprezentacija, ali mislim da mi u nogometu smo isto na dobrom, vrlo dobrom putu da se vratimo na ono mjesto gdje bi svi željeli biti. Za Kramarića i Čopa ovog, napravili su transfere, kratki komentar na to. Pa, lijepo, to je dokaz da naša Liga 10 funkcionira, da je odlična, da je to bio pravi put, da su naši momci sad i kroz klubova i kroz reprezentaciju dobili mogućnost igrati u drugim većim, jačim ligama i nadam se da će sve ovo što su pokazali u HNL-u, da će to moći pokazati i u svojim sad državama gdje igraju i držim sve fige.